Ištite i dat će vam se. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Tko to od vas ima ovakva prijatelja? Pođe k njemu o ponoći i rekne mu: Prijatelju, posudi mi 3 kruha. Došao mi prijatelj s puta, te nemam što staviti predanj. A onaj mu iznutra odgovori: Ne dosađuj mi. Vrata su već zatvorena, a dječica sa mnom u postelji. Ne mogu ustati da ti dadnem. Kažem vam, ako i ne ustane da mu dadne zato što mu je prijatelj, ustat će i dati mu što god treba zbog njegove bezočnosti. I ja vam kažem, ištite i dat će vam se. Tražite i naći ćete. Kucajte i otvorit će vam se. Doista, tko god ište, prima. I tko traži, nalazi. I onomu tko kuca, otvorit će se. A koji je to otac među vama, kada ga sin zaište ribu, zar će mu mjesto ribe zmiju dati? Ili kad zaište jaje, zar će mu dati štipavca? Ako dakle vi, iako zli, znate dobrim darima darivati djecu svoju, koliko će više Otac s neba obdariti Duhom Svetim one koji ga zaištu. Riječ Gospodnja. Mir i blagoslov. Nakon što nas je u jučerašnjem odlomku našeg kruha Evanđelja Luka izvijestio o novoj flagship molitvi, to jest Oče našu, sada nam pokazuje i kakve su posljedice te iste, ako slučajno, nekim čudom, takav molitveni stav, ne daj Bože slučajno, u nekome stvarno i zaživi. Kao i uvijek, Isus nam u prispodobi predstavlja jednu zanimljivu i veoma, recimo to tako, ironičnu situaciju. Neki čovjek usred noći dolazi prijatelju tražeći 3 kruha, jer mu se izgleda baš u to gluho doba noći svratio neki drugi prijatelj s puta i ovaj mu nema što staviti predanje. Ovo je važno ponoviti. Nemam što staviti predanje. To je objašnjenje koje je dao taj čovjek. Drugim riječima, taj čovjek je totalno nespreman za ovaj posjet. Sudeći po situaciji, prijatelj mu se svratio ne samo u neočekivano vrijeme, nego uopće neočekivano, jer bi u protivnome, pretpostavljam, na vrijeme pripremio nešto za gosta koji kasni. Ipak, možda najzanimljiviji dio ovog uvoda jest u jednom malom naglasku koji se krije gotovo između redaka. Naime, ovaj čovjek ne ide tražiti kruha, jer mu je nenadani gost gladan, nego jer ovaj nema što staviti predanje. To smo ponovili malo prije. Nigdje se ne spominje ni da je taj noćni gost umoran ili da je išta tražio. Sve ovo zapravo inicijativa samog domaćina, koji se zapravo našao u problemu ostvarivanja svoga gostoprimstva, odnosno gostoljubivosti, a to je u antičkom vremenu bilo nešto sveto i presveto. Narušiti načela gostoljubivosti u Grčkoj, Rimu, pa tako i u Bibliji, predstavljalo je nešto najgnusnije, najsramotnije, najpokvarenije što bi pojedinac ili grupa ljudi mogla učiniti. Zapravo ovaj grijeh je puno više poznat pod jednim drugim nazivom, koji se često koristi, nažalost, samo u jednom ograničenom značenju. Grijeh negostoljubivosti u Bibliji se naziva još i sodomski grijeh. Zato i ne čudi da se ovaj domaćin izlaže neobzirnom djelovanju, čak i ako se zna, ako ne zna da li mu je gost gladan, samo da sačuva svetost, krepost i gostoljubivosti. U sljedećem dijelu prispodobe vidimo kako izgleda probavljanje te kreposti. Domaćin svoj problem, u ovom slučaju manjka kruha, prebacuje iznenada drugome, baš kao što je iznenada i sam bio posjećen od nekog prijatelja. Ne radi se ovdje o izbjegavanju odgovornosti ili svaljivanju obveza na druge, nego o dijeljenju križa i zajedničkom sudjelovanju u potrebama. Upravo to se zove molitva i zato je vrijedna svakog trenutka, jer ona sjedinjuje. Upravo je to tema ovoga odlomka, kao što smo čuli na početku. Ali za kraj, kako bi rekao pokojni Stipe Poslović, one more thing. Nije u ovom odlomku najproblematičnije to što je gost došao možda nenajavljen, u neko doba noći,
i da ne znamo ni da li je gladan, ni da li ovaj drugi prijatelj može ili ne može ustati i probuditi djecu i dati ovome što traži, pravi problem je zapravo prešutno skriven na samom početku. Vjerujem da kada bismo svi dobro poznavali toga nepoznatog prijatelja, Isusa, i snagu njegove ljubavi, da ga ne bismo ostavili dugo čekati, ni nas, ni naše kruhove, ni otvaranje naših vrata, naših kuća, stanova, automobila, firmi, zajednica i slično. Luka je toga svjestan i zato nastavlja sa sljedećim usporedbama, ne bi li nam kako približio toga stranca koji svojoj djeci, za razliku možda od nekih od nas, ne daje škorpione, zmije, kamenje, nego samoga sebe. Čuješ li, brate, i ti kako i danas Gospodin kuca na tvoja vrata?